Upravo sam dobio informaciju da sam na Putnikovu brdu. Nalazim se u mjestu Ponirak, ovdje općina Zenica. Tu smo da pogledamo radove, snimit ćemo nešto iz zraka i ići ćemo i na područje Nemile i po mogućnosti još dalje na sjever. Pa evo, ostanite uz video da vidimo kako napreduje naš autoput. Pozdrav ljudi. Da, nije nešto naročito, jel da je... Pozdrav ljudi. Danas je subota, 21.2. je 2026. Idemo na područje Zenice. Vjerovatno ćemo obići gradilište autoceste Nemilu. Otići ćemo dalje gore prema Žepču. Pa vidjet ćemo što ćemo sve danas zabilježiti. Pa evo, ostanite uz kanal, ostanite uz ovaj video. Ako neko može i da se pretplati, bilo bi mi jako drago. Potpuno je besplatno. I evo, idemo vidjeti što ima i kako napreduje autoput koridor 5C. Evo me na Putnikovog brda. Jesi strašan. Jesi strašan. Evo ovdje na Putnikovu sam brdu i puno je ovakvih objekata koji su, da vidite, srušeni, uništeni. Vozimo se putem M17 koji vodi sve gore do Save, međutim nećemo do gore. Šta se ovo pravi ovdje prije ulaza u Zenicu? Malo Zenice i s ove strane, obično je zaobiđem autocestom. Ovo je Zenica, za one koji ne znaju, a rijeka Bosna koja ovdje protječe je jako mutna. Evo sad ćemo proći kraj Đananovića. Evo ga. Gledaj što se puši ovdje u Zenici iz onih dimnjaka. Ona planina u sredini ekrana, to je planina Vepar i kroz nju je prošao jedan tunel Zenica na sjever i on izlazi tamo u mjestu Ponirak i on je završen. I jedno od uključenja na autocestu je upravo ovdje kod mjesta Brce. Evo ga tu odmah sad s desne strane i iza ovog ovdje neobičnog brda je priključak na autocestu. Trenutačno je to sad samo prema Sarajevu, međutim bit će to ubrzo i prema sjeveru. Odlučili smo pogledati malo i mjesto Ponirak, vidimo da se išta promijenilo, prošlo je već 2 tjedna kako smo zadnji put bili. Što je Bosna nadošla, čoveč. A ovo gore je tvrđava Vranduk. Kao da ima vode u ovom tunelu. Nezgodan je ovaj tunel. Evo ga, izišli smo. Ovakvi kamioni dovoze nove strojeve, to su ovdje izgleda ubrzavaju radovi. Nalazim se u mjestu Ponirak, ovdje općina Zenica. Tu smo da pogledamo radove, snimit ćemo nešto iz zraka i ići ćemo i na područje Nemile i po mogućnosti još dalje na sjever. Pa evo, ostanite uz video da vidimo kako napreduje naš autoput. Kako to izgleda
odozdo. Nećemo tamo dalje. Viš kako to ide, to je puno onih. Će biti ovdje dvije gore trake, jedna će biti na ovom mostu, a druga će biti na samom kopnu, na zemlji. Dionica, po prikuše Zenica, Donja Gračanica, po Dionica, Ponirak Vraca, to je tamo desno. Investitor Autoceste Federacije, izvođač Euroasfalt, projektant Integra, nadzorni organ Pro Japi, banka koja finansira Europska investicijska banka. Ajmo mi dalje. Idemo sad za Nemilu, pa ćemo vidjeti tamo ima li što novo, a onda zaboravili smo napomenuti da ćemo ići i ovom novo izgrađenom dionicom sve do Golubinje, pa ćemo, ako mognemo, još dalje. Ovo je tunel Vranduk. I ovaj dio prilično napreduje. Znakovi upozorenja su svuda, tako da morate ovdje prilično pripaziti. Približavate se i autoputu. Mi ćemo se prvo uvrstiti, onda vidimo ovaj dio. Kokice male, vidi koka fini. Ovdje smo na samom ulazu na novo otvorenu dionicu koja vodi gore prema Golubini. A što se ovdje uradilo, što se radi? Ne smijemo mi tamo puno. Zdravo ljudno! Jest, opet ja! Ovako sa neke sigurne udaljenosti sa zemlje. A
Sad ćemo malo vidjeti kako to izgleda iz zraka, naravno opet sa jedne pristojne udaljenosti. Čisto da malo vidimo ovaj dio kako napreduje. Znači ja sam sad iznad stare Nemile, a ovo tamo je desno Nova Nemila. Lijepo je gledati iz ptičje perspektive. Nećemo se ovdje dugo zadržavati iznad ovog dijela, jer moramo ići dalje prema sjeveru. Dobro je, ne pada kiša, ima i nekih ptica, golubova, a nadajmo se da neće napasti letjelicu. Letjelica je lagana. Dobro, ove godine se očekuje puno toga da se uradi, očekujemo i mi to priželjkujemo. Dobro, idemo nazad, idemo dalje prema sjeveru. Idemo na sjever, što kaže Goran Milić. Može se ići još uvijek i naravno magistralnom cestom koja je ovdje izmještena u dužini od nekih 3,5 km. I ona je jako dobra i brza. Dakle, Topčić, polje Nemila, ovo je stara Nemila. Ajmo mi. Idemo. Ovo je nova dionica, negdje oko 10 do 11 km, pa ćemo snimiti ovako koji detalj s ove strane. Sjećam se kad je ovo nasipano, kad su ovdje bili radovi na veliko. A ovom cestom, evo, za one koji ne znaju, proći ćemo kroz za sad najduži tunel u Bosni i Hercegovini. Tu nam je slijeva Topčić, polje. Kako je ovo sve gore zaštićeno. Odlično. Do mjesta Poprikuše piše 5 km. Mi ćemo se držati ovdje ograničenja 100 km na sat. Most Kovanići. Odmorište Poprikuše, evo za 4 km. Idemo ispod 100 km i evo ga tunel Bosna 1. 3 km i 630 metara. Dobar, osvjetljen, lijepo urađen. Ova dionica inače je sad kraća za nekih 3 do 4 km nego li da idemo magistralom. Pod kotačima jedva da osjetim bilo šta, jednostavno klizite po asfaltu. Plovi. Da mi ovako nešto imamo. Signalizacija, dobra. Ja to govorim sve laički. Trebalo je ovo napraviti. A nisam siguran jer se sad ovo naplaćuje. Evo, smanjiti na 80, dobro. Sad ćemo vidjeti, nemam tu informaciju. Evo brzo pređemo ovih
10-11 km. Golubinja 2, 136 metara. Dobro. Sad kad će se ovo ovamo nastaviti, Bog zna. Evo, kao što vidimo, nema još uvijek naplate, sve moderno izgleda. Ovo je jedna dobro ruševna kuća. Do Žepča piše da ima 8 km. Ovdje kod mjesta gdje je Hotel Inn, tu dobro pripazite, tu imaju kamere i one stacionarne i one pokretne. Upravo sam vidio to. Evo, tu smo već kod grada Žepče. Žepče nama s desne strane. Mi ćemo produžiti gore. Tu je isključenje za u grad. Evo oni Jelinak, autobusi koje često vidimo u Vitezu. Tunel Karavula od 580 metara. Za početak ovdje ćemo skrenuti za Novi Šeher, pa ćemo ovaj dio nešto probati malo snimiti. Gdje ćemo to, a? Čim sam prošao ovaj potputnjak, ovdje na putu za Novi Šeher, parkirali smo se, pa ovaj ovdje dio čini se da pripremaju za asfaltiranje. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda odozgo. Ovaj dio prema Žepču što vodi, tu je nekako kraj. Poslije ćemo se okrenuti prema Tešni, prema ovoj dole petlji, pa ćemo i taj dio nadletjeti i onda idemo dalje. Mjesto na kojem se nalazim je između Goliješnice i Ozimce. Pa to je ona jedna dionica koja treba da bude Ozimca Poprikuše. To bi bio taj pravac ovamo, gdje se kamioni kreću.
sad idemo prema Novom Šeheru, idemo prema Mladoševici i čini mi se prema mjestu Strupina. Ovo prošli puta obišli. Mislim da smo prošli naselje Ponijevo. Blizu smo Šehera. Ovo je Novi Šeher. Malo je ovo mjesto. Ovdje ćemo iskrenuti za Strupinu. Desno, Galovac, Strupina. A lijevo je za Mladoševicu. Tamo je bio na ono veliko klizište. Zašto idemo ovamo? Pa evo sad ću vam pokazati zašto. Evo, mi upravo prolazimo preko trase autoceste. Evo, još nije asfaltirano. Sad ćemo nadletiti iznad dijela naselja Strupine do onog vijadukta, pa ćemo se vratiti ovamo gore prema, opet je sve ovo naselje Strupina, ono vodi daleko. Ovdje smo bili prošle godine i vidimo kako još uvijek nije asfaltirano, radi se na tome da se vrše pripreme. Pa evo da pogledamo iz zraka. Želio bih pozdraviti ovi dvoje ljudi, vjerovatno su muž i žena, uputili su me na neke stvari i tako evo, gledali su ono što ja snimim, to mi je tako drago čuti. Pa lijep pozdrav za njih, ne znam kako se zovu, ali lijep pozdrav za njih. Mislim da je ovo već pravac prema Tešnju. Mislim da to gore vodi prema mjestu koji se zove Crni vrh, ja mislim. I tu bi trebao biti tunel, ali nećemo do gore ići. Jer trebamo obići još jedno mjesto. Pa evo da uglavnom preletimo iznad ovog dijela sa jedne sigurne udaljenosti. Nema ovdje izgleda prekida. Navodno ova trasa trebala bi se pustiti u ovoj godini, da se ona završi. Lijep krajolik ovog ovdje dijela. Još je ljepše kad ima sunca. Međutim, danas je oblačno, ali dobro je. Jutros je čak padao i sitni snijeg. Pa sam mislio i odustati od ovog putovanja prema ovom dijelu Bosne. Dobro, evo, brzo ćemo prekinuti snimanje iz zraka, pa idemo dalje. Spustili smo se, ovdje vidimo jedan mali rovokopač koji nešto radi. Vidjeli smo ga iz zraka i idemo dalje. Vidjet ćemo dokle ćemo otići. Ovo je jedna lijepa livada, jedna lijepa parcela.
ovdje u mjestu Strupina. Još samo koji detalj. Aha. Tu ćemo se mi nekako okrenuti. Gore je naselje Lukići. Pa evo, pozdravljam Ivana Lukića. Ivane, ako budeš ovo gledao, evo lijep pozdrav za tebe. Ovo je urađena cesta odmah uz samu trasu autoceste. A razmišljam kad sam već ovdje, do Maglaja imam 8 km i do skretanja za Tešanj pa možda ima još nekih 20-ak, 30, da probamo vidjeti Putnikovo brdo. Pa evo, nadam se da ćemo moći nekako taj dio snimiti. Ovo bi trebalo biti natronka Maglaja, ako se ne varam. A i osjeti se u zraku. A vidi gore kuća kako su na vrlo nezgodnom položaju, a tu je bilo i klizište, pa su sve nekako pomaknute, urušene. Prolazimo kroz naselje Šije. Šije Šeto. Mi ovdje kod Ife skrećemo prema Tešnju, Jelahu. Vidi, evo naš fis ovdje. Tu smo mi, ovamo lijevo se skrine za Matuziće. Mi još ćemo produžiti naprijed kod onog kružnog toka, tu ćemo se nekako desno isključiti i valjda će to biti to da nađemo ono prema Putnikovom brdu. A ovdje firmi milion. Ovdje je stotine poduzeća. Sa firma do firme. Ovo je trasa Putnikovo brdo Medakovo, dužine 8,5 km. Međutim, mi ćemo se odvojiti samo prema Putnikovom brdu. Nadam se da ćemo snimiti ono što planiramo. Evo taj kružni tok. Ovdje ćemo se mi isključiti desno. Pa ćemo vidjeti. I ovo smo već snimali, ali idemo da vidimo Putnikovo brdo. Ovo je Jelovo novi kružni tok, nešto ga se ne mogu sjetiti. Ali uglavnom, evo, ulazimo i u Republiku Srpsku. Ja sam sad u jednom naselju Makljenovac i idem prema jednoj kapeli, odakle se može vidjeti, čini mi se, i petlja i taj dio Putnikovog brda. Pa ajde da vidimo to. A to je u stvari općina Usora. A evo Makljenovac. Znači u općini Usora smo. Ajde da vidimo malo i taj dio. Evo odmah prvo što nas dočeka je stadion. Ima tamo betonsku podzidu. Gdje ja trebam ići? To je stadion ovdje u Usori, u Makljenovcu. Klub je osnovan 1956. godine. Mi bi sad trebali ovdje desno skrenuti.
Mislim da sam na pravom putu, ovdje ima porušenih kuća. Gdje sam ja došao? Šta mislite? Da vidimo. Trebao bi doći do jedne kapele, Usavski Maklijenovac, tako se zove. A to bi trebalo biti blizu. Mislim da je to ovdje negdje. Još srušenih kuća. Ovdje bi trebao desno da skrenem. Dom mladih, dom kulture. Gdje sam ja ovo došao? Gdje se mi nalazimo, a? Upravo sam dobio informaciju da sam na Putnikovu brdu. Evo me na Putnikovu brdu. A gdje sam došao, ljudi boži? Evo me na Putnikovu brda. Ispod nas bi nekako trebao biti da se gradi tunel. Ajde da dignemo dron da vidimo što to ima ovdje. Evo, dok gledamo iz zraka, neke ćemo stvari probati reći ovdje. Nekada još 2020. godine direktori poduzeća, javnih poduzeća, autocesta Federacije BiH i autoputeva Republike Srpske nekad su razgovarali o suradnji ove dvije firme na zajedničkim projektima, a jedan od tih projekata bio je upravo ovdje Putnikovo brdo. Ovaj tunel, on se nalazi u okviru projekta dionice autoputa na koridoru 5C i nalazi se na međuentitetskoj liniji. Specifičan je po tome što se nalazi upravo na entitetskoj liniji i dužina tunela trebala bi biti negdje oko 700 metara, međutim od toga 120 metara, koliko se sjećam, pripada Federaciji, a ostalih 580 metara pripada Republici Srpskoj, odnosno javnim tim poduzećima. I tako sad, tu postoji dogovori, pripreme tog nekad sporazuma još odavno, međutim, evo kao što možemo vidjeti, tunel još nije zada probijen. Svi ti sporazumi rezultirali su da se ne duplaju nekakvi, kako bi rekao, obveze za implementaciju i tako dalje, kako bi se sve to naravno ubrzalo. I sredstva su također osigurana od Europske banke za obnovu i razvoj. Tako negdje oko 60 milijuna eura za Federaciju i za RS oko 150 milijuna eura. I sad tako, jedan dio znači ide za obilaznicu oko Doboja, a drugi dio ovdje trebao bi da se spoji kod Matuzića, znači da čini jednu dionicu prema Medakovu od 8,5 km. Tako, uglavnom, evo neki par informacija. Neki Čuko me gleda i obilazi, a ja se nalazim na Putnikovu brdu. Evo kako to izgleda. Tu je puno porušenih kuća, ostataka od kuća, građevina.
pokoja čitava i obnovljena kuća, ne znam čije ovo naselje bilo. Sve je zaraslo, a ovdje dole ispod prolazi, nemoj vamo ići, prolazi i trebao bi proći tunel. Jesi strašan. Jesi strašan. Pogledat ćemo ovo samo, Putnikovo brdo. Ovo brdo je Putnikovo brdo, ima jako simpatičan naziv, međutim na ovom brdu jako puno porušenih kuća ima. Ali šta je tu je? Poslije sam iščitavao da je na ovom ovdje području 12.7.1992. godine bila jedna jako velika bitka u tom nesretnom ratu. I znači ovo je bila linija i razdvajanja i ratna događanja. Evo ovdje na Putnikovu sam brdu i puno je ovakvih objekata koji su, da vidite, srušeni, uništeni. Ovdje su bila ratna događanja u ovom proteklom nesretnom ratu. Vozim se po jednom makadamskom putu, a za ovo mjesto sam čuo stotine puta i doći ću danas, sutra. I evo da odlučio sam to da uradim danas, da snimim trasu koja ovdje završava iz federalnog dijela, a nastavlja prema Republici Srpskoj i dalje, jel, koridor 5C. Međutim, ovdje je dosta toga izgleda bilo uništeno. A ovdje se može, znači, osim vozila gradilišta. Evo još jedna kuća. Ovamo dole ne možemo. Dole ispod ta trasa. Ali evo, snimali smo iz zraka. Dakle, ovdje Putnikovo brdo. Idemo mi sad nazad kući. Ako neko prepozna svoje domove, može ostaviti komentar. I evo, pozdrav ljudima koji ovdje sad neki žive. Ne znam, to su povratnici. Još jedna ova kuća, ili je obnovljena, ili su, evo, ovo jedna je izgleda uništena bila. Tako. Evo još jedne devastirane kuće. Ako netko vidi svoj nekadašnji dom, zamolio bih ako može i da se ostavi komentar. Sjećate li se života ovdje u ovome kraju? Mislim da smo mi došli dosta. Evo, vraćamo se pravim putem. Mislim da sam na pravom putu. Jesam. Evo, malo sam tamo vidio trasu. Sjećam se ovih auta, to je to. Eno vidimo dole autocestu. Matuzići. Općina Usora. Makljenovac. Evo još jedna kuća. Urušene, srušene, spaljene. I ovamo dole također.
nešto se evo gore ova kapela. Ne možemo sad do nje. Ovdje ćemo lijevo. Još oštećenih objekata, porušenih. Ovdje malo pripast, ovo je jedan srt. I ovdje jedna kuća koja je uništena. Još gdje sam se ja danas popeo. Spuštamo se. Ja vidi se tamo izgleda glavna cesta. Evo sam pitao onog čovjeka. Sad ćemo ovdje lijevo. Ok. Znamo gdje smo. Znači ovo je Usora. Općina Usora. Ovdje je negdje škola. Desno. S ovim se opraštamo od ovog videa. Ajde, pušit ćemo ovaj kamion. Ajde. Ajde, ljudino. Ajde, ljudino. Ajde. Idemo doma. Danas smo snimili što smo snimili, nadam se da ste zadovoljni. Možda su neki snimci mogli bolje, međutim tako je ispalo kako je ispalo. Bio sam i na Putnikovu brdu, to mi je bila želja. Oblačno je, ružno je vrijeme. Uglavnom, evo, nadam se da će vam se video svidjeti, više onako putopisni. Obilazak onoga što se gradi na koridoru 5C, s nadom da će to biti brže i bolje urađeno, da se što prije provozamo tim putem. Evo, želim vas pozdraviti i vidimo se nekog drugog puta na drugoj lokaciji. Lijep pozdrav! Konačno kući.